Nalazimo se u izvanrednom stanju. Ovo što sam vidio danas, sada u bolnici, je izuzetno potresno. Tamo sam vidio ljude koji se bore za svoj život, a i ove hrabre ljude koji su neki od njih sada iza mene, koji se bore da bi sačuvali živote naših sugrađana. Nije više vrijeme za relativizaciju, za razne interpretacije, nego je vrijeme da svi zajedno budemo odgovorniji da bi spasili one živote koji se još daju spasiti. Pozivam sve naše sugrađane i sugrađane grada Splita i sugrađane cijele Hrvatske da budemo svi zajedno odgovorniji, da poštujemo mjere koje su se razvile i koje je prihvatio cijeli razvijeni svijet, da bi sačuvali one živote koji se još daju sačuvati. Pozivam isto tako i vladu i stožer da se prošire i za druge političke opcije kako bi svi zajedno postigli konsenzus i tako barem malo vratili povjerenje naših građana. Ovi hrabri ljudi koji se bore, doktori koji se bore, liječnici, medicinske sestre i tehničke osobe koji se bore za život su istinski heroji. Kao što svim liječnicima poklanjamo povjerenje u svakodnevnom životu, imamo sada povjerenje u njih. Slušajmo njihove preporuke, ono što nam oni kažu, i apeliram na sve građane da budemo odgovorniji, da poštujemo sve mjere, jer još ima nade i šanse da se ipak ne dogode najgori scenarij.